Do lokalnih izbora manje od 2 mjeseca i možemo reći da se neslužbena kampanja itekako zahuktala. Ja danas u studiju pozdravljam Nadu Filderle, kandidatkinju Mosta za gradonačelnicu Velike Gorice. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Nada za Goricu, to vam je slogan, zgodno ste se poigrali s imenom. 3 teme, koliko sam vidjela na vašoj web stranici, dominiraju vašim predizbornim programom, a to su sigurnost, zdravstvo i demografija. Zašto sigurnost na prvom mjestu? Nikad nisam stekla dojam da je Gorica neki nesiguran grad. Pa prije svega mi živimo danas 2025. godinu kad mislim da nije toliko pitanje sigurnosti samo Velike Gorice, nego sigurnosti svih nas. Sigurnost je temeljna ljudska potreba. Mi kao ljudi imamo potrebu osjećati se sigurno. Djeca kad se rode imaju potrebu osjećati se sigurno. Mi kao stanovnici grada imamo potrebu osjećati se sigurno. Pogotovo danas u vremenima kad vidimo da se spominje nerijetko čak i 3. svjetski rat, kad vidimo da su ozbiljna preslagivanja na sceni kompletno na kraju krajeva cijeloj svjetskoj, pa onda tako mislim da je to bitno govoriti i o gradu, pri čemu grad ima svoje teme koje može rješavati konkretno. Upravo sam to htjela pitati, što zapravo jedna Gorica i gradonačelnica Gorice može pridonijeti sigurnosti samih građana. To je ipak nekako u sektoru i Ministarstva unutarnjih poslova i policije i nekih drugih snaga. Što kao gradonačelnica biste mogli napraviti? Tako je. Pa ono što mislim da je jako bitno zapravo da se konkretno gradovi, odnosno ljudi koji vode gradove, općine, mjesta, naselja, trebaju biti odgovorni prema svojim sugrađanima, o kojima brinu. Konkretna sigurnost koja može biti je u ingerenciji što gradonačelnik može napraviti. Mi recimo imamo dosta česte, mogu čak reći, prometne nesreće. U zadnjih, evo kad pogledate, pa gotovo tjedno ili mjesečno da imamo poginule na području Velike Gorice. Znači, to je nešto što je direktno kod nas. Bitna je očito tu možda signalizacija, kvaliteta cesta. Znači, to je nešto što je direktno tiče se nas sugrađana. Što se tiče sigurnosti, evo sad sve više se ispominju na kraju krajeva. Ljudi se polako počinju osjećati nesigurno jer puno je među nama onih koje mi ne znamo ni kojeg su porijekla, ni od kud su, ni što su. To su strani radnici, to su migranti. Njih ima jako puno jer ne treba zaboraviti, oni čak dolaze avionima. Velika Gorica je dom aerodroma glavnog u Hrvatskoj. Mi imamo tamo jako puno ljudi zapravo o kojima mi ne znamo ništa. Mi kao Gorica imamo recimo jedan od problema koji ja osobno mislim da treba o njemu isto tako govoriti. To su recimo skloništa. Mi imamo možda za 8% građana riješena skloništa. Ona su u dosta zanemarenom stanju. Tako da ima tu dosta toga što mislim da se može napraviti uvođenjem nove tehnologije za sigurnost mještana, građana, prometa, života općenito. Recimo, kad je riječ baš o stranim radnicima, na koji način se može činjenica da je sada među nama puno ljudi koji možda ne govore naš jezik, ne govore ni engleski, na koji način se ljudi mogu osjećati sigurnije? Pa mislim da na kraju krajeva od banalnih stvari, kao što vam je rasvjeta u ulici. Vi imate situacije kad djeca idu iz škole da možda nije dovoljno dobro osvjetljeno. Već to mislim da bi pomoglo djeci koja se vraćaju pješice iz osnovne škole ili dolaze nakon autobusa, večernjih smjena. Znači od takvih jednostavnih stvari koje mislim da je apsolutno moguće riješiti, do ozbiljnih video sustava, do ozbiljnih, na kraju krajeva malo kontrola i provjera tko su to ljudi koji su među nama, koliko ih ima. Mi ne znamo te podatke, niti koliko ih je, a kamoli tko su oni. Zdravstvo, znam da je ogroman problem zapravo u čitavoj Hrvatskoj. Jako puno nedostaje obiteljskih liječnika, nedostaje stručnjaka, ali opet rekla bi da možda za Goricu to ne bi trebao biti problem. Naslonjena je Gorica na Zagreb gdje su svi KBC-ovi, puno bolnica. Ipak vi kažete da je zdravstvo visoko na listi vaših prioriteta. Zašto? Je, stvarno visoko na listi, pa jedan od razloga zašto zdravstvo. Velika Gorica je grad koji ima po zadnjem popisu stanovništva preko 60.000 stanovnika. Velika Gorica je veliki grad. Taj veliki grad ima samo, reći ću samo, dom zdravlja. A i u tom domu zdravlja imamo samo elementarne potrebe čovjeka riješene. To znači da nam baš niti hitna služba ne funkcionira dobro, a kamoli, recimo, mi imamo problema s pedijatrima. Mi imamo u Velikoj Gorici od 4 pedijatra, samo jedan nema uvjete za mirovinu. Mi govorimo preko 60.000 stanovnika. Mi imamo problem što nam je jedina psihijatrica otišla u mirovinu prošle godine.
Vi, mislim, ne znam koliko pratite, znate, vjerojatno veliki problemi su danas, nakon svega što smo svi proživjeli, jer nakon korone nekoliko godina potresa i svega, veliki su problemi sa psihičkim i mentalnim zdravljem ljudi. Mi nemamo ni jednu psihijatricu, mi nemamo stručnjake u Velikoj Gorici u smislu kardiologe, endokrinologe. Znači, po meni je to nešto što za tako veliki grad mislim da baš ne bi trebalo tako funkcionirati. I opet pitanje što može gradonačelnik, odnosno gradonačelnica? Pa mislim da može dosta, ako ne i puno. Na kraju krajeva gradonačelnik je taj koji je nekakav, ja ću reći, domaćin u gradu. Onaj kojeg građani plaćaju da brine o njihovom životu. Znači, ako pričamo o kvaliteti života, mislim da elementarne potrebe, opće medicine, doma zdravlja jednog kvalitetnog, možda nekakve dnevne bolnice, mislim da je to minimum koji grad koji ima preko 60.000 stanovnika treba imati riješeno. Kako možete pridonijeti kao gradonačelnica da doista u tom nedostatku liječnika Gorica bude privlačna za liječnike, za medicinsko osoblje? Pa ono što je tu bitno i što treba po meni iskoristiti kao prednost, jednu od prednosti Velike Gorice, a ima ih jako puno. Jedna od prednosti Gorice je što smo mi jako blizu Zagreba. U Zagrebu ima jako puno liječnika. Jer mi kao Velika Gorica možemo davati subvencije, možemo pomagati u smještaju liječnika, možemo pomagati u konkretnim aktivnostima, možemo stipendirati mlade ljude koji odlaze na medicinu, možemo napraviti jednostavno motivacijske razgovore i na kraju krajeva mi možemo specijalistima ponuditi ono što možda u jednom velikom gradu i velikom kliničkom centru nemaju, a dovoljno su blizu grada da im je Zagreb stvarno na, može se reći, 20-ak minuta automobilom. Da, mogu uživati sve prednosti velikog grada, a raditi u nekom mirnijem okruženju ipak. Što nudite za demografski razvoj grada i je li uopće Gorica u problemu? Meni se uvijek nekako čini, Gorica je, ako se ne varam, 5. ili 6. najveći grad u Hrvatskoj, da tu imamo dosta stanovnika. U odnosu sigurno na našu Slavoniju iz koje obje dolazimo, to je sigurno manji problem. Je. Ovako na prvu, Nataša, slažem se. Međutim, ja sam osoba koja jako voli brojke. Ja sam osoba koja voli razgovarati argumentima. Ja sam osoba koja misli i vjeruje da je potrebno odluke donositi na osnovu konkretnih podataka. Konkretni podaci za Veliku Goricu kažu da, nažalost, broj stanovnika po popisu stanovništva 2021. nas ima manje nego što nas je bilo 2011. godine. Velika Gorica je 6. najveći grad u Hrvatskoj, da, ali sa prigradskim naseljima. Sam grad ima manje stanovnika nego ostala prigradska naselja. Demografske mjere u Velikoj Gorici, ja ću sad reći nešto što može nekima biti šokantno, ali mislim da su toliko loše da tu ima jako puno prostora za poboljšanje. Na primjer, jedan podatak koji mene ja sam ga išla 3 put provjeravati kad sam vidjela. Konkretno, u Velikoj Gorici se, evo i prošle 2024. godine se rodilo manje djece nego 2023. godine, a umrlo je više ljudi nego što se rodilo djece. Za demografske mjere šta bi vi napravili? Pa za prvo rođeno dijete, jel znate koliko dobiva mlada obitelj kad rodi prvo dijete ili drugo dijete čak na području Velike Gorice? 270 eura. Taj iznos je isti već godinama. Bio je u kunama, sad je on prebačen u eure, ali realno mlada obitelj koja, mislim, znamo kako danas žive mladi ljudi, znamo kakve probleme imaju sa stanovanjem i to nisu problemi samo Gorice, to su problemi Hrvatske. Dakle, za demografske mjere mislim da tu ima jako puno prostora za poboljšanje, upravo da bi pridobili mlade ljude koji ne vidim razloga zašto ne bi živjeli. Koliko biste vi digli tu naknadu? Pa ja ne mogu govoriti paušalno jer ja nikad ne volim govoriti paušalno. Ja da bi mogla davati takve izjave moram prvo vidjeti koje je financijsko stanje grada. Trebamo napraviti prvu analizu da vidimo koje je nulto stanje, kakvo stanje u gradu ja uopće zatičem. Jer što se uopće događa u gradu, kakve su financije, jer ove podatke koje čujemo, vidimo, znate, proračuni su jako veliki. Ove godine plan proračuna preko nekih 160 milijuna eura. Zadnjih 5 godina vam je proračun Velike Gorice bio preko 500 milijuna eura. Dakle, mi pričamo o enormnim iznosima. A onda dođemo s druge strane kad to onako malo raščlanimo i uđemo malo detaljnije, onda vidimo da vi za prvo ili drugo dijete rođeno na području Gorice dobiju ljudi 270 eura, što mislim da je od 2017. ili 2018. taj iznos potpuno isti. Sjećamo se kako nam je bilo prije 7-8 godina. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Biće sigurno zanimljiva bitka i u Velikoj Gorici kao i u čitavom nizu sredina na ovim lokalnim izborima. Ali bile ovo Nada Finderle, kandidatkinja Mosta za gradonačelnicu Gorice. Hvala na pozivu.